Pristajući na ljubljenje 3 puta s potpredsjednikom vlade Republike Srbije, Vesna Pusić je samo potvrdila da joj je više stalo do nekakvog novog bratstva i jedinstva u takozvanom regionu, nego do zalaganja za hrvatske državne i nacionalne interese, komentira Vjekoslav Krsnik. Kao prvo, što se hrvatska ministrica vanjskih poslova, kopirajući predsjednika Republike Ivu Josipovića u susretu s četničkim vojvodom Tomislavom Nikolićem, ima 3 puta ljubiti s potpredsjednikom srbijanske vlade Aleksandrom Vučićem, koji se nikad nije javno odrekao svojeg zalaganja za granicu Virovitica-Karlovac-Karlobag. Gdje to piše u europskoj diplomatskoj praksi da se državni dužnosnici ljube prilikom službenih susreta? Pristajući na tu gestu, gospođa ministarka je samo potvrdila da joj je više stalo do nekakvog novog bratstva i jedinstva u takozvanom regionu nego do zalaganja za hrvatske državne i nacionalne interese. Hrvatska je pod HDZ-om mukotrpno izborila članstvo u Europskoj uniji, a Kukuriku koalicija uz svesrdnu podršku predsjednika Josipovića Hrvatsku uporno vraća na Balkan ne samo simboličnim poljupcima, nego stalnim popuštanjem Srbiji. Izjave Vesne Pusić u Beogradu zaslužile bi širi osvrt, ali ćemo se zadržati samo na najvažnijem. Izjavom da vlasti koje danas vode Srbiju i Hrvatsku nisu odgovorne za ratne zločine i da su za događaje iz rata odgovorna tadašnja vodstva Srbije i Hrvatske, Vesna Pusić je neizravno još jednom potvrdila tezu Kukuriku koalicije da se u Hrvatskoj vodio građanski rat, a ne da je Hrvatska bila žrtva velikosrpske agresije i da je to bio međudržavni sukob, kako ga je samim prihvaćanjem hrvatske tužbe za genocid karakterizirao Međunarodni sud pravde. Nijedan hrvatski vojnik nije sudjelovao u ratnom sukobu na teritoriju Srbije, da bi se ratna zbivanja izjednačila u odgovornosti tadašnjih vlada. Vesna Pusić je, što je još gore, ali to se opet uklapa u njezinu politiku novog bratstva i jedinstva, izrazila žaljenje što nije došlo do međusobnog povlačenja tužbi za genocid. Ostavljajući sudu da presudi ovoj stvari, ona je najavila da će se Srbija i Hrvatska ubuduće baviti temama vezanim za sadašnjost i budućnost. Vesna Pusić bi se kao zastupnica interesa Republike Hrvatske u međudržavnim odnosima trebala zalagati za raščišćavanje političkih pitanja u odnosima dviju susjednih država. Ta politička pitanja proizlaze upravo iz neriješenih pitanja proisteklih iz Hrvatsko-srpskog rata. Koja su to pitanja, to već i vrapci na grani znaju, počevši od rješavanja sudbine nestalih civila i branitelja, kažnjavanja ratnih zločinaca, vraćanja ukradenog blaga, priznavanja postojanja zarobljeničkih logora u Srbiji, uređivanje graničnih pitanja i plaćanja ratne štete, što pak ovisi o presudi u Hagu. Od svega toga, osim sudbine nestalih, Vesna Pusić je već odustala, pa se postavlja logično pitanje čije to interese zastupa gospođa ministarka u odnosima s Beogradom. Hrvatske svakako ne, nego interese zapadno-balkanske konstrukcije određenih međunarodnih čimbenika, u čijoj se službi nalazi Vesna Pusić uz podršku predsjednika Josipovića.